prodati telo za okupu. Treba priznati radni staž kao i omogućiti dokup staža, ali... Mala starija generacija, malo treba vremena dok se zagrijemo i danas startamo iz ove prve izborne jedinice. Ja sam Milivoj Špika, kolega Lazar Grujić, nas dva koordinatori Umirovljenici zajedno i cijele koalicije plus stranka umirovljenika, blok Umirovljenici zajedno i demokratska stranka umirovljenika. Ono što ste svi ovih dana bili svjedoci, što gledate i što čužate svaki dan, umirovljenici su postali glavna tema ovih izbora, plus ovaj prijepor koji će se rješavati valjda na nekim drugim poljima. Ono što se nama ne sviđa i što nije dobro, to je da svi obećavaju neke brojke, niko od njih ne iznosi način kako ćete to napraviti. Jer kad netko obeća 750 eura mirovinu za 4 godine, onda je to lako matematički izračunati da je to realno manja mirovina nego što je danas. Dakle, naš prijedlog je, i ponovit ćemo ga i ponavljamo ga već godinu i pol dana, a to je da se napravi novi izračun mirovine za sve, na bazi 75-80% neto plaće tog osiguranika prije mirovine kroz 10 najpovoljnijih godina. 750 eura danas u odnosu na prosječnu plaću koja je 1200 eura, plus ona koja se po predikcijama navodi za 4 godine 1600 eura, to je praktično isto ili manje. To nominalno jest više, ali će se moći kupiti manje. Dakle, jedini mi u ovom trenutku nudimo kako se ta mirovina može povećati, realno sukladno obećanju HDZ-a, i to sve skupa košta, što mi kažemo, negdje oko 1,5 milijuna eura.